U organizaciji Zaklade Konrad Adenauer, Centra za političke studije i Hrvatskog studentskog politološkog foruma na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru održana je konferencija o temi Kriza demokracije. Jedna od predavačica, profesorica Zlatiborka Popov-Momčilović, istaknula je kako je kriza demokracije na globalnoj razini. Kazala je i kako ljudi osjećaju da za odluke koje se donose negdje drugdje njih nitko ne pita. A sad što se tiče Bosne i Hercegovine, pa ta kriza je permanentna, što dijelom proizlazi sadašnjeg ustavnog uređenja ili ustrojstva koji pokušava na neveš način da spoji neki model konsocijacijske demokratije. Krizu u zemlji potvrdio je i Dražen Barbareć ispred Filozofskog fakulteta. Stanje u Bosni i Hercegovini nazvao je iščašenim od bilo kojeg modela u svijetu. O Bosni i Hercegovini ne možete govoriti ako ne govorite o izuzecima, stoga je zaista nezahvalno. Ja se apsolutno ne želim osvrtati danas u ovom kontekstu, na ovoj konferenciji, o takvoj iščašenoj verziji demokracije, nego želim govoriti o deficitima demokracije u zapadnim zemljama, dakle onim idealima kojima mi težimo. Barbaric osvrnuo i na zemlje zapada, te Europsku uniju i europsku birokraciju koja funkcionira preko europskog deficita. Po njegovim riječima, demokratska legitimacija ne postoji. Nijednog europskog povjerenika, nijednog šefa bilo koje agencije na razini Europske unije, nijednog službenika unutar sustava Europske unije nismo izabrali. Određuju vam doslovno od snage usisavača koje koristite, dnevno do veličine krumpira koje kupujete u trgovačkim centrima. Potrebno je govoriti o demokratskoj političkoj kulturi kako bi se imao funkcionalni demokratsko-politički sustav.